Zagorje moje, otkud ljepote tvoje, aj to u tebi ima i čini nas ponosnima. Drage pedašice, prištimani pedaši, Krapinsko-zagorska županija je donirala jedan krevet opće bolnice Zabok. Bili smo i na sjednici općinskog vijeća općine Bedekovčina gdje je bilo govora o revitalizaciji Bedekovčanskih jezera, a u Zaprešiću se spremaju uređivati park. Budite s nami, lučite nas. Krapinsko-zagorska županija brine o ulaganjima svih svojih 7 zdravstvenih ustanova. Ipak činjenica da županija nosi status županije prijateljice djece uz Primorsko-goransku, jedna od 2 županije u Republici Hrvatskoj, obvezuje da ipak o potrebama rodilišta opće bolnice Zabok brinemo sa posebnom pažnjom. Inače, rodilište ove godine obilježava čak 55 godina svog uspješnog djelovanja, više od 20 godina ovo rodilište nosi status rodilište prijatelj djece, a zadnjih par godina ulaže snažne napore da stekne i status rodilišta prijatelje majki. Inače, ono što odlikuje ovo rodilište je izuzetno dobra opremljenost. Djelomice je to i zahvaljujući ovakvim donacijama o kakvoj je danas riječ. Naime, Krapinsko-zagorska županija nastoji svake godine osigurati određenu opremu, koja je to oprema zapravo ovisi o potrebama koje iskazuje struka, koje iskazuju liječnici opće bolnice Zabok. Tom opremom, bilo ona medicinska ili druga, nastoji se osigurati određeni nadstandard, određeno praćenje svih onih trendova koji su u ginekologiji i u porodništvu, a sve zapravo s ciljem da je kvaliteta usluge koja se pruža majkama u ovom rodilištu na što visokoj razini. Zahvaljujem na početku županiji Krapinsko-zagorskoj, županu Željku Kolaru na ovom prekrasnom daru koji će pomoći našim rodiljama. Dobili smo najsuvremeniji rađaonski stol koji se trenutno može naći na području Republike Hrvatske. S time ćemo osigurati našim rodiljama najbolje uvjete na porodu i nadamo se da će nam to još više unaprijediti kvalitetu našeg rada i na prvom mjestu pomoći da zadovoljstvo naših rodilja bude još veće. Prije svega moram reći da je ova donacija porođena kreveta jedna od brojnih donacija Krapinsko-zagorske županije koja evo u zadnjih, pogotovo u ove zadnje 2 godine za vrijeme COVID-a nas prati u opremanju prije svega i bez toga neke stvari mi ne bi mogli tako kvalitetno odrađivati kao što odrađujemo. Naravno, taj porođajni krevet na odjelu naše ginekologije, na odjelu rađaone, gdje su 3 rađaone, ja se moram sjetiti prije 10 godina kako je ta rađaonica izgledala, paravani, danas imamo zidove, televizore, najmodernije krevete, monitore, sve ono što je potrebno da bi se majka i dijete osjećali ugodno prilikom rođenja. I to je ono najbitnije da, evo, zahvaljujući, moram prije svega reći da Centru Furežu koji daje cijeloga sebe u posao i svojim nekim entuzijazmom od donacije do, naravno, potpore Krapinsko-zagorske županije da našim trudnicama, rodiljama omogućimo što bolju skrb u našoj bolnici, jer evo ovoga, prije svega vidimo to svakim danom da bez moderne medicinske opreme se ne može davati kvalitetna zdravstvena zaštita. Županija prijatelj djece, rodilište prijatelj djece i ono kao što mi kao osnivač bolnice možemo ciljano pomagati i ciljano investirati u opremu kojoj je bolnici potreba. Mi ne možemo riješiti sve probleme zdravstvenog sustava, međutim, možemo ciljano investirati. Mi kontinuirano investiramo u naše rodilište i kupnja jednog ovakvog ginekološkog kreveta je zapravo samo nastavak našeg investiranja. Na taj način ćemo omogućiti, rekao bi, najbolje moguće
uvjete i najviše što je moguće olakšati majke prilikom poroda. I drago mi je što su naše doktorice i doktori u ginekološkom odjelu zadovoljni sa opremom sa kojom raspolažaju, a ona je na europskom nivou. U svakom slučaju pratimo dalje potrebe naše bolnice i prema potrebama struke reagiramo. I to je naša zadaća i to ćemo nastaviti raditi bez obzira da li mi bili osnivači bolnice ili osnivačka prava preuzme država. Možemo reći da općina Bedekovčina, da pred njom stoje dobra vremena. Evo pa, meni je posebno drago da smo danas imali prigode ovdje u općini Bedekovčina razgovarati o izuzetno važnom strateškom projektu koji je sastavni dio sporazuma Sjever o revitalizaciji Bedekovčanskih jezera koje je Vlada Republike Hrvatske uvrstila u sporazum i osigurala buduće financiranje iz budućih europskih fondova. Posebice mi je drago da su ovdje bili predstavnici Ministarstva regionalnog razvoja, da su ovdje bili predstavnici nekih drugih ministarstava, jedinica lokalne samouprave koje su slične projekte provodili u svojim sredinama, koje su nam svojim primjerima pokazali kako se zajedničkim radom, uključivanjem svih dionika i društva, udruga, svih političkih aktera, svih onih koji su bitni kako bi postigli sinergiju, kako ovi rezultati mogu pokazati se vrlo uspješnima. 65 milijuna kuna iz sporazuma Sjever su nešto što osiguravaju revitalizaciju Bedekovčanskih jezera koji će sigurno potaknuti turistički razvoj, gospodarski razvoj i postići sinergiju svih onih koji će se okupljati oko ovog projekta. Pred nama je još velik posao. Vijećnici i vijećnice Općinskog vijeća Bedekovčine zajedno sa načelnikom su se složili da u narednim tjednima će formirati povjerenstvo koje će kvalitetno raditi svoj posao, koje će isto tako biti suport i na neki način glas naroda u tome što zapravo žele na Bedekovčanskim jezerima kako bi svi bili zadovoljni i kako bi se ovaj projekt uspio što je moguće kraćem roku. Sazvali ste tematsku sjednicu o revitalizaciji Bedekovčanskih jezera. Kako ste zadovoljni njezinim tijekom? Pa ne da sam zadovoljan, nego sam prezadovoljan. Prije svega, evo, još jedan put da hvala Vladi Republike Hrvatske. Zahvaljujemo se Ministarstvu ruralnog razvoja i fondova Europske unije. Hvala Krapinsko-zagorskoj županiji, hvala županu što su svi skupa pridonijeli tome da eto u taj bitan strateški projekt općine Bedekovčina, Bedekovčanska jezera će se realizirati sa tim sredstavima 65 milijuna kuna. To je jako dobro, to je pohvalno, to je, ja mislim, povijesna prilika za općinu Bedekovčina i treba ustrajati sa svim ovim spomenutim dionicima da i taj projekat realiziramo. Ono što bi još napomenuo da se moram i zahvaliti današnjim gostima koji su došli ovdje na sjednicu. Znači, bio je gospodin Bota iz Ministarstva ruralnog razvoja i EU fondova. Također je bio i gospodin Lukačić iz općine Sračenica. Oni su nedavno realizirali takav sličan projekat i lijepo je što su nam objasnili onak po domaći, kak bi se reklo, kojih izazova su imali, tako da možemo učiti na tome, možemo i s njima komunicirati i kak naravno bi mi pristupili da naš projekat bude još bolji i da naravno nakon toga kad ga realiziramo možemo pozvati sve naše mještane općine Bedekovčina, sve naše Zagorce i ljude koji gravitiraju u Zagorje da dođu i da se tu dive i uživaju u tom velebnom jednom projektu. Evo, pogotovo što znamo da puno ljudi iz Zagreba gravitira ovdje ka Zagorju, pogotovo u ovom kraju i znamo recimo koliko ljudi dođe u naše susjedne općine i gradove, tako da kaj njime tu doći još 50 minuta dalje i onda doći na ovako prekrasno mjesto. Projekt revitalizacije Bedekovčanskih jezera možemo reći da je ideja već mnogo godina prisutna. Znači, od 2014. godine mi smo krenuli u taj projekat naših bajera. Rješavanje imovinsko-pravnih odnosa, nažalost, uzelo jako puno vremena. Još dan danas pregovaramo za neke dijelove sa Ministarstvom državne imovine, u stvari sad je Ured za državnu imovinu pod Ministarstvom graditeljstva. Mislim da smo pri kraju realizacije tih dogovora. I naša je želja, znači, da projekat Bedekovčanska jezera da stvarno krene u punom smjeru. Stvorila se situacija
stvarno da je Krapinsko-zagorska županija i gospodin Željko Kolar znači, svojim zalaganjem prepoznao naše potencijale i uvrstio je Bedekovčanska jezera u peti strateški projekat Krapinsko-zagorske županije. To je bila ona jedna presudna prevaga da smo mi krenuli u taj projekat Sjever, znači gdje je župan potpisao sporazum sa hrvatskom vladom i premijerom, znači iznos ulaganja u Bedekovčanska jezera od 65 milijuna kuna. To nije mala stvar, to je stvarno jedno od većih ili najvećih trenutno ulaganja u općinu Bedekovčina. Trenutno je raspisan natječaj preko Ministarstva regionalnog razvoja i EU fondova za izradu projektne tehničke dokumentacije. Mi smo se prijavili na taj natječaj. Znači vrijednost tog projekta je 2 milijuna 700 tisuća kuna i naša želja da na tom natječaju prođemo. Ako prođemo na tom natječaju, da smo dobili sredstva iznos sufinanciranja 90%, krećemo u izradu dokumentacije. U toj izradi dokumentacije budu se definirali ciljevi, još posebni zadaci, znači detaljnije. Znači mi sad znamo opširno šta bi htjeli, htjeli bi zelene bajere, htjeli bi znači, digitalizaciju, svašta nešto, ali znači konkretni ciljevi bit će definirani kroz taj projekat i nakon tog projekta. Kad se očekuje da bi se taj projekat dovršio, da bi se znalo zapravo što se na bajerima želi? Pa evo mi očekujemo, znači predstavnik Ministarstva regionalnog razvoja je rekao da je u tijeku to ocjenjivanje i da uskoro očekujemo, znači ja kroz par mjeseci očekujem da bi se znali rezultati. Ako se rezultati znaju, mi krećemo u raspisivanje natječaja i tražiti projektanta, znači ljudi koji su za to stručni, koji to mogu isprojektirati. Zaprešićki Novi Dvori su jedan lijep veliki park koji obiluje mnogim sadržajima, ali ipak je povremeno potrebno i uređenje. Povod je organizacija jedne volonterske akcije koju organizira grad Zaprešić, komunalno Zaprešić i Centar za mladež Zaprešić, odnosno udruga Cezam Zaprešić. Uredili bi ovo igralište koje se nalazi iza nas povodom svjetskog dana činjenja dobrih djela. To je jedna akcija koju je pokrenula udruga iz Samobora na nivou cijele Republike Hrvatske, a tako su se grad Zaprešić i Cezam Zaprešić odlučili u to uključiti. Znači u nedjelju 3.4. u 9 sati bi se skupili ovdje iza u ovom parkiću i krenuli sa volonterskom akcijom. Grad Zaprešić će osigurati osvježenja i sendviče, ali bilo bi dobro da ljudi ako imaju ponesu određene alatke, bilo da je to nešto za rezanje granja, grablje, pa lopata, eventualno tačke, ali to bi bilo dobro da se prijave na našu stranicu, lokalni volonterski centar. Tamo ima jedna prijavnica, trebaju samo navesti naslov Dan dobrih djela ili možete slobodno na naš mail czmz@czmz.hr pa ćete dobiti povratnu informaciju što bi bilo dobro da sad ne dođe ono 10 tački ili ne znam 5 lopata. Tako da bi bilo dobro da imamo određenu koordinaciju. Zutra jutro bude temperatura negdje oko 7 stupnjeva Celzijusa. Po danu bude došla do 19. Cijeli dan bude zutra oblačni, s tim da popodan bude morati i dežđo malo opalo. Puhal bude jugozapadni vjetar. Dragi moji, nadam se da vam se današnja emisija dopala. Če imate neke zapovedate ili bi šteli da neke dođe snimiti, lijepo bi prosili kad bi poslali elektronsku poštu ili nazvali na broj na ekranu. Isto tako morate znati da ako neke organizirate, a poziv ne pošljete, ne budete me vidjeli. A če poziv dobijemo, onda se morate i vidimo. I budite mi zdravi, mladi, lijepi i veseli. Vidimo se zutra u prihvatalju 8. vure. I lučite nas! U očima mojim neki suze kažu sve.